Od 1. srpnja na snagu je stupio pravilnik o upisniku obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, a on sa sobom nosi neke novitete, kao što je pozicioniranje i selekcija poljoprivrednih gospodarstava na tržištu. Taj novi zakon nam omogućuje razdvajanje obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava od ostalih organizacijskih oblika poljoprivrednika, kao što su recimo obrti, zadruge, trgovačka društva i samo dostatna, ili kako mi njih zovemo SO gospodarstva, samo opskrbna gospodarstva. Od 170 tisuća poljoprivrednih subjekata koji djeluju na području Hrvatske, najveći broj ili gotovo 95% čine obiteljska poljoprivredna gospodarstva, a na ovaj način olakšat će se njihova evidencija. Glavni preduvjet je ekonomska veličina gospodarstva. U roku 6 mjeseci, znači od 1.7. obiteljska poljoprivredna gospodarstva se pozivaju u Agenciju za plaćanje i tamo oni se izračunavaju, odnosno na osnovu tog izračuna ekonomske vrijednosti, se klasificiraju u OPG-ove, svrstavaju ili ove druge organizacijske oblike. Ako se izjasne kao, ili ako ekonomska vrijednost pokaže da su to OPG-ovi, znači veće od 3000 eura i koriste su porez na dohodak i porez na dobit, oni se upisuju u upisnik OPG-ova, ako su manji ono, od 3000 eura, oni se upisuju u upisnik poljoprivrednika. A s novim upisnikom informacije o svakom pojedinom poljoprivrednom proizvođaču bit će dostupnije. U tom upisniku OPG-ova će postati vjerodostojni i ažurirani podaci za svaki OPG, znači postojat će njegova biljna proizvodnja, postojat će njegova stočarska proizvodnja na bazi registra domaćih životinja i sad po ovom novom zakonu oni će se morati izjasniti, znači o svojoj posjedovanju mehanizacije i objekata. I tako ćemo imati nekakvu sljedivost proizvodnje za nekakav OPG, tako da neko nećemo reći, možemo reći, prodati rajčicu, a nema plastenike ili staklenike. Novim pravilnicima određuju se i organizacijski oblici gospodarstva, to jest koje su im glavne i dopunske djelatnosti. Da li su to OPG-i za proizvodnju, da li su to OPG-i za proizvodnju i preradu, da li su to OPG-i za proizvodnju, preradu i usluge. Ja? Znači moći tamo odabrati, ali onda će oni znati koji su odabrali oblik i kad završe ažuriranje podataka u agenciji, znači dobit će rješenje kakav imaju status, odnosno koji je taj OPG, koji kasnije ima svoje to rješenje, kasnije za sobom vuče prava i obaveze. A da bi poljoprivrednici znali svoja prava i obaveze, za sve koji se nisu upisali ili su im potrebne dodatne informacije, Đurđević poziva da se obrate nadležnoj Agenciji za plaćanje u poljoprivredi.